Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji i danas ću vam nešto više reći o redu riječi u jednostavnoj rečenici. Ispred mene nalaze se bilješke, pa ukoliko pogledam prema dolje, da znate da pratim sat po bilješkama. Pa za početak, dakle, svaka rečenica ima svoje obavijesno ustrojstvo. Vi znate da rečenica je nešto što prenosi obavijest. Pa tako što se obavijesnog ustrojstva rečenice tiče, rečenicu kao komunikacijsku jedinicu u stvari promatramo u govornoj situaciji, odnosno u kontekstu. Što se tiče obavijesti koju ta rečenica prenosi, rečenica je sastavljena od dvaju dijelova. Prvi dio je obavijesni subjekt, odnosno tema, a drugi dio nam je obavijesni predikat, odnosno rema. Pa što se obavijesnog subjekta, odnosno teme, tiče, to nam je dio koji nam je od prije poznat. A što se obavijesnog predikata, odnosno reme, tiče, to nam je nova obavijest. Ova dva dijela, tema i rema, čine obavijesno ustrojstvo rečenice. Što se tiče gramatičkog ustrojstva rečenice, tema je najčešće subjekt, a rema je najčešće predikat, objekt i priložne oznake. Dakle, što se obavijesnog ustrojstva tiče, svaka rečenica treba prenijeti određenu obavijest, pa tako postoji tema i rema. Tema je ono što nam je od prije poznato, a rema ono novo unutar same rečenice. Postoji nešto što se zove red riječi u rečenici. Oprostite, ovo mi je četvrti video danas i samo trebam s vremena na vrijeme malo popit kavu da se razbudim, tako da isprika na svim mogućim i nemogućim pauzama. Dakle, gdje sam stala? Kod reda riječi u rečenici, jel'a? Dakle, postoje različiti redoslijedi riječi u rečenici. Pa tako postoji neobilježen, odnosno stilski neutralan red riječi u rečenici i stilski obilježen red riječi u rečenici. Više ću vam reći o jednom pa o drugom. Za početak nešto ću vam više reći o stilski neobilježenom redu riječi u rečenici. Dakle, neobilježeni red riječi odnosi se na pridržavanje točno određenih pravila. Dakle, u tom neobilježenom, odnosno stilski neutralnom redu riječi, tema se pojavljuje na prvom mjestu, a rema na drugom mjestu. Što znači da u rečenici prvo dolazi subjekt, a zatim predikat i njegove dopune, objekt i priložne oznake. Postoje točno određena pravila o neobilježenom redu riječi koji se odnose na poredak atributa i apozicije. Što znači da pridjevni atribut i apozicija dolaze ispred imenice koju dopunjuju, a imenični atribut dolazi iza imenice koja se dopunjuje. Bolje ćete shvatiti na samom primjeru. Dakle, što se neobilježenog reda riječi tiče, on je klasičan. Prvo imate subjekt, zatim predikat, a onda objekt. Tipa, Marko čita knjigu. Marko nam je subjekt, čita nam je predikat i knjigu nam je objekt. Dakle, subjekt, predikat, objekt. Obilježen bi bio obrnuto, da imate prvo objekt, pa onda subjekt, pa onda predikat. Tipa, knjigu čita Marko. To je isto nešto što se može reći, ali je na taj način stilski obilježeno. Točnije, cijela rečenica nam je u inverziji. Stilski neobilježen nam je onaj klasičan, normalan redosljed riječi. Pa te klasičan normalan, ponovit ću, nam je subjekt, predikat, objekt. Osim toga, pridjevni atribut uvijek se nalazi ispred imenice, tipa Mali Marko, a ne Marko Mali. Iako ovo Marko Mali se također može reći, no kao što sam rekla, onda nam se radi o stilski obilježenom redu riječi. Zatim, imenični atribut uvijek se nalazi iza imenice, tipa čaša vode ili škrtac godine.
Može to biti i godine škrtac i vode čaša, ali reći ćemo onda je to stilski obilježeno. A pozicija uvijek se nalazi ispred imenice tipa učenik Marko ili drama škrtac ili ribar palunko. Evo ga, dakle, uvijek nam je ispred same imenice u stilski neobilježenom redu riječi. Što se stilski obilježenog reda riječi tiče, to nam je svako odstupanje od ovog neobilježenog reda riječi. Svako ovo odstupanje naziva se inverzijom, kao što sam vam već rekla, a inverzija nam je dakle obrnut redoslijed članova. Dakle, rečeničnih članova, obrnut redoslijed riječi. Naprimjer, ta inverzija do nje dolazi zbog neke želje autora ili govornika da on bude i zvuči poseban. Evo ga. Postoji nešto što se zove obvezatni red riječi u rečenici. To je kada u nekim rečenicama jednostavno ne možete promijeniti red riječi, on jednostavno mora biti takav kakav je. Pa tako postoji nešto što se zove redoslijed za naglasnik. Za početak, za naglasnice su riječi, kao što sama riječ kaže, koje nemaju svoj samostalan naglasak, nego se naslanjaju na riječ ispred sebe. One se nalaze za, odnosno iza riječi, s kojom zajedno čine naglasnu cjelinu. Za naglasnice se još nazivaju i enklitike. Pa sad, postoji dakle taj točno određen redoslijed za naglasnica. Pa prvo ću vam pobrojati koje to riječi uopće pripadaju za naglasnicama, dakle riječi koje nemaju, ponovit ću, svoj samostalni naglasak. To su dakle postoje glagolske i postoje zamjeničke za naglasnice. Što se glagolskih za naglasnica tiče, to nam je nenaglašeni oblik prezenta pomoćnog glagola biti. To nam je ono sam si je, smo ste su. Dakle, nenaglašeni oblik prezenta pomoćnog glagola biti uvijek nam je za naglasnica, što znači da ide iza riječi. Dakle, nije on je učio, nego učio je. Dakle, on je učio ne znam, ruski jezik, kada reći ćemo učio je ruski jezik. Osim ovog nenaglašenog oblika prezenta pomoćnog glagola biti, javlja nam se ovdje i nenaglašeni prezent pomoćnog glagola htjeti. A to nam je čućeš će, ćemo ćete će. Dakle, nenaglašeni oblik prezenta pomoćnog glagola htjeti nam je čućeš će, ćemo ćete će. Osim toga, imamo i nenaglašeni oblik aorista pomoćnog glagola biti. To nam je bih, bi, bi, bismo, biste, bi. Dakle, što se tiče glagolskih za naglasnica, to nam je nenaglašeni oblik prezenta pomoćnog glagola biti, nenaglašeni oblik prezenta pomoćnog glagola htjeti i nenaglašeni oblik aorista pomoćnog glagola biti. Nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti nam je sam si je, smo ste su. Nenaglašeni prezent glagola htjeti nam je ću ćeš će, ćemo ćete će, a aorist glagola biti nam je bih, bi, bi, bismo, biste, bi. Dakle, glagolske za naglasnice su nam sam si je, smo ste su, ću ćeš će, ćemo ćete će i bih, bi, bi, bismo, biste, bi. Što se tiče zamjenički za naglasnica, zamjeničko za naglasnice su svi nenaglašeni oblici genitiva, dativa i akuzativa osobnih zamjenica i povratne zamjenice. Pa genitiv tipa me, te, ga, je, nas, vas, ih, se. Dativ tipa mi, ti, mu, joj, nam, vam, im, si. Akuzativ tipa me, te, ga, ju, je, nas, vas, ih i se. Dakle, ponovit ću, nenaglašeni oblici zamjenica pripadaju ovim zamjeničkim za naglasnicama. Dakle, vi znate, ne znam, tipa zamjenica ja u genitivu glasi mene, me. Dakle, mene nam je naglašeni oblik, me nam je nenaglašeni, e nama je za ove za naglasnice bitan ovaj nenaglašeni oblik. Evo, nadam se da sam vam ovaj dio objasnila, no više o tome naravno u drugim videima. Postoje još jedan oblik za naglasnica, to nam je čestica li. Dakle, ponovit ću. Za naglasnice su glagolske,
zamjenička i čestica li. U svemu tome bitni su nam nenaglašeni oblici. Sad postoje točno određena pravila o redoslijedu za naglasnica, pa što se tiče za naglasnica, one obično uvijek dolaze iza prve naglašene riječi u rečenici. Za naglasnica u stvari može doći i na neko drugo mjesto u rečenici, ako se u stvari može nasloniti na riječ ispred sebe. Tipa Miguel de Cervantes napisao je roman o ludom vitezu Don Quixotu. Ovdje imate za naglasnicu je i vidite Miguel Cervantes napisao je roman, a ne Miguel Cervantes je napisao roman. To je jedna od najčešćih pogrešaka koje ljudi pišu i koriste u tipa eseju i najčešće u tome griješa na samoj maturi. Pa evo ga, zapamtite to da ova za naglasnica uvijek ide iza tog recimo glagola. Dakle, nije Miguel Cervantes je napisao roman, nego Miguel Cervantes napisao je roman. Osim toga, unutar rečenice često se javlja više za naglasnica i one tada trebaju dolaziti točno određenim redoslijedom. Dakle, na prvo mjesto dolazi čestica li, tipa jeste li vidjeli što je učinio. Na drugo mjesto dolaze glagolske za naglasnice, tipa misliš li da će danas doći. Dakle, misliš li da će danas doći. Prvo imate li, onda imate će. Prvo imate ovu česticu li, a zatim imate glagolsku za naglasnicu će. Nakon toga na treće mjesto dolaze zamjeničke za naglasnice, tipa možete li nam ih najaviti. Ovdje imate prvo česticu li, a zatim imate zamjenicu nam. Evo ga. Dakle, što se tiče onoga što vam je bitno, jest upravo to da postoji stilski obilježen i stilski neobilježen red riječi u rečenici. Neobilježen je onaj klasičan, subjekt, predikat, objekt. Ili dopune subjektu, predikat, dopune predikatu, objekt i priložne oznake. Dakle, da sve ide točno određenim redoslijedom. Subjekt, predikat, objekt. Dakle, to je to što se tiče ovog stilski neobilježen. Što se tiče stilski obilježenog reda riječi, dakle, ovdje nam se radi o inverziji. Dakle, čim to zvuči malo drugačije i raspored je promijenjen, radi se o stilski obilježenom redu riječi u rečenici. Osim toga, postoji nešto što se zovu zanaglasnice. Zanaglasnice su riječi koje nemaju svoj samostalan naglasak, nego s riječi ispred sebe čine jednu naglasnu cjelinu. Zanaglasnice još se nazivaju i enklitike. Mogu biti glagolske, zamjeničke i čestica li. Evo, toliko od mene na ovu temu. Nadam se da vam je sve jasno. Moje ime je Marta Narančić, magistra sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti. Ovo je bio kanal Hrvatski u zemlji čudesa. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal i kao i uvijek u opisu ovog videa nalazit će se ono najvažnije o temi. Hakuna matata, čao i bok!